vlada prošlošću, gospodari sadašnjosti, a onda i budućnosti. Misao nije nova i ne pripada samo slavnom Orwellovom romanu. U biti dio povijesti kakvu danas znamo upravo je tako i nastao. A čim se zaranja dublje kroz maglovite milenije, tragova je sve manje, a rupa u slagalici sve više. One su nepresušni izvor debata među povjesničarima. Neke su zablude otklonjene, o drugima se raspravlja. Trećih nismo niti svjesni. Neki dijelovi povijesti krivotvoreni su namjerno, a drugi slučajno. Ljude se brisalo sa slika ili iz knjiga ili se u njih ubacivalo. Povijest pišu pobjednici, pa to jedva da nas i može začuditi. Jer sve je stvar interpretacije. A postoje i istine dobro poznate povjesničarima, ali potpuno drugačije ugrađene u znanje prosječnog čovjeka. Zahvaljujući tim marljivim kopačima kroz naslage vremena i događaja, o falsifikatima povijesti večeras i ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Dario Špelić, povjesničar je, koji je urednik i voditelj emisije Povijest četvrtkom obrazovnog programa Hrvatskoga radija. Gospodin Tihomir Ponoš, njegov je kolega, također povjesničar i novinar u ovom slučaju Novog lista, te autor jedne knjige koja se zapravo zove Na rubu nekim sticama okolnosti. Ona se zove Na rubu revolucije studenti 1971. Možemo li se uopće osloniti na povijest, odnosno uzimajući u obzir sve te marljive dečke tijekom prošlosti? Francuski filozof Blaise Pascal je rekao, priznajem samo onu povijest čiji se svjedoci daju zaklati. Dakle, dok god ima živih svjedoka, po njemu može se vjerovati u interpretaciju nekog događaja, ako postoji neko tko je prisustvovao u tom događaju. Problem nastupa kad više nemate živih svjedoka, kada jednostavno imate posla s dokumentima, prva, druga ili treća ruka, ko zna koji prijepis. Tu počinje zapravo problem s time kako tumačiti tu povijest. Kad to dođe kod povjesničara, on treba znati kakav je to dokument. Je li to krivotvorina ili je to pravi dokument. Problem nastupa još veći kada se oko tih dokumenata razviju rasprave. Ideološke, vjerske, bilo kakve. Dakle, kada ti dokumenti imaju neku vrijednost veću od puko znanstvene. A najgori problem nastupa kada se na svjedoke pokušava utjecati. Dakle, kad imate režime, kada imate društva koji su u stanju ljude koji prisustvuju određenim događajima toliko pritisnut da oni sami počnu vjerovati u nešto drugo od onoga što je bilo. Prvi takav slučaj je bio još u drevnoj Kini. To je taj prvi veliki kineski car, zapravo Shi Huang Ti ili Qin Huang Ti, koji je zapravo stvorio modernu Kinu. On je ujedinio te pokrajine koje su postojale na području današnje Kine. I on je zapravo stvorio tu jezgru kineske države i onda on zapravo krenuo jedan ogroman pothvat unifikacije. Dakle, on je unificirao cijelu Kinu, od toga da je unificirao kinesko pismo, utege, mjere, do toga koliko je mola biti razmak osovine na kolima, zato što je bio i veliki graditelj cesta. I on je bio veliki pobornik svega onoga što je na rubu znanosti, dakle, zvijezdoznanstva, astrologije, proricanja i tako. I on je 219. prije Krista uputio jednu ekspediciju na istočne otoke, smatra se da je to Japan, kako bi potražio eliksir vječne mladosti, besmrtnosti. I ekspedicija se vratila nazad bez ikakvih rezultata i on je sazvao na svom dvoru konferenciju prognostičara, proricatelja, zvijezdoznanaca i tako dalje. I to je izazvalo takav bijes konfucijanskih učenjaka. Oni su mislili to su opcionari, šarlatani, šta će oni na dvoru. Da je to dovelo do sukoba između cara i učenjaka. Car je pokušao primiriti sukob tako što je 460 tih učenjaka žive zakopao, za primjer. Međutim, oni se nisu dali ušutkati. I onda je on, sad da li je on se domislio tome ili je ga je nagovorio njegov veliki savjetnik, Li Si, zapovjedio da se spale sve knjige, osim onih koji su se bavile poljoprivredom, medicinom i proricanjem budućnosti. I naravno, ostavio je samo povijesne zapise koji su se ticali dinastije Qin, on je poticao iz te dinastije, i povijesne zapise koji su nastali u trenutku dok je on bio car. I to je zapravo taj prvi veliki pothvat. Dakle, ne samo da mi krivotvorimo pod nekakve dokumente iz koristoljublja u srednjem vijeku, mi smo vlasnici tog i te zemlje ili nam je neki ne kralj to dao i to je takva je bila krivotvorina. To je od toga ima po srednjem vijeku koliko god se hoće. Nego ovdje jedan vladar kaže od ovog trenutka, ovo je nulta godina,
sva prošlost koja je bila ne postoji. Svako ko se naravno usudio reći da je bilo drugačije, taj bi završio ili živ zakopan ili bi mu jezik odrezali i tako. Od ovog trenutka počinje moja povijest. Dakle, sad ja je radim kako god hoću. Naravno, to mu nije uspjelo. Povijest ima načina pobjeći tome. On je umro, nakon njegove smrti sve se vratilo na staro, sačuvani su ti stari rukopisi, a o njemu su pisali naravno oni koji je on ganjao krajnje loše, između ostalog su pisali da on bio sin, njegova majka je izbila kurtizana, ali da on izvanbračni njezin sin dok se ona bavila tim poslom po tim kineskim gradovima. Dakle, povijest uvijek nađe načina da pobjegne, ali kažem, postoje ta tri momenta krivotvorenja povijesti, ovo je naravno najopasniji. Mm-hmm. Povijest također ima i problem vezan uz tehnološki napredak, metode i uređaja kojima se pokušavaju interpretirati činjenice. Povijest se ne rekonstruira samo iz nekakvih papirnatih ili kamenih dokumenata, nego iz raznih drugih materijala. I sad, prvi problem je zapravo kronologija. I što idemo dalje u povijest, a kronologija je sve veća i veća noćna mora za povjesničare, jer zapravo ne postoji nekakva čvrsta vremenska točka od koje, recimo, sve počinje. U našem slučaju, u naše doba, zapravo sve počinje od pretpostavljenog rođenja Krista i tako se broju godine. Međutim, neko se gore ne brojale prva godina vladara tog i tog, druga, peta i tako dalje. Pa sad, ako imate, recimo, desetak država koje istodobno postoje, pa imate desetak vladara, jedan je u drugoj, drugi u petoj, treći u 15. godini, to je vrlo teško sve skupa uskladiti. I onda se pokušalo naravno i na neki drugi način datirati, odnosno srediti kronologiju. Jedan od najpoznatijih načina koji nije da nije dao svoje dobne rezultate, ali se pokazao opet prilično nepreciznom, je pomoću ugljika, odnosno izotopa C14. I na taj način se recimo pokušala srediti kronologija staroga Egipta. Do prije 40. godina je 40-45 godina ta metoda je bila recimo opće prihvaćena i datacija koja je nastala pomoću i te metode, ali naravno ne samo nje, bila opće prihvaćena. Međutim, u međuvremenu se kompletna ta datacija za najstarije razdoblje egipatske povijesti pomaknula prema otprilike 1000 godina prema nama. Naime, u čemu je što? Ona recimo promašuje oko 5%. Dakle, plus minus 5%. Ali ako vam je plus minus 5%, ili može biti i više, na nečemu što je bilo prije 5000 godina, onda su to dolazi do prilično velikih nepravilnosti. I naravno, još kad imate kombinaciju drugih metoda koje ne moraju biti 100% pouzdane, iako su neki ljudi doista golem intelektualni trud uložili da rekonstruiraju recimo te vladarske tablice, ali onda se pokaže da vam fali neki vladar za kojeg se to tek nedavno saznalo, to može naravno isto tako uroditi određenim poteškoćama. Uh-huh. Koje postoje vrste falsifikata povijesti? Ima ih, prvo postoje oni najrazumljiviji. Srednji vijek je pun toga. Recimo, postoje samostan koji tvrde njegovi oci da je samostan osnovan tako što je neki vladar dao tom redu zemlju. Sve to funkcionira. Ili ga oslobodi od plaćanja nekog danga. Međutim, nema pisanog podatka. Slučaj je takav sa jednom opatijom, Battle u Engleskoj. Opatija se tako zove zato što je kad je William Copile pobjedio kod Hastingsa 1066. postao engleski kralj i time postao osvajačem. Njemu je papa rekao da za sve one koji su poginuli u toj bitci, on treba podignuti jednu opatiju ili neku zavjetnu crkvu i odlučio na mjestu te bitke podignuti tu opatiju. Zato se ona zove Battle Abbey. Međutim, William I je umro prije nego što je i njegova kancelarija napisala nekakav dokument i sad njegov sin William II to nije nastavio taj posao i sad se postavilo pitanje gdje je pisani dokument da je ta opatija oslobođena podavanja prema biskupu. Jer lokalni biskup Chichester, nekoliko desetljeća kasnije je tražio da mu ta opatija da nešto. Oni su rekli, mi smo oslobođeni time što nam je William II i njegov sin, William I i njegov sin William II su nam to oslobodili nas plaćanje i tražio pisani dokument. I naravno što su oni mogli? Krivotvorili su dokument. Napravili su darovnicu koju je navodno William II Rufus oslobodio opatiju Battle svih podavanja prema lokalnom biskupu Chichester. Što je bilo naravno sjajno. Falsifikat je bio jako, jako dobar. Ono što je izdalo taj dokument da je falsifikat, to je otkriveno tek stoljećima kasnije, je pečat. Pečat nije bio najbolje napravljen. Ti su falsifikati najbrojniji u povijesti. Dakle, nešto što se radi iz koristoljublja. Mi znamo u srednjem vijeku, već u 6. stoljeću, merovinški vladari imali su problema sa falsifikatima. Jedan od njih se našao u slučaju da mu je biskup Remsa donio dokument po kojemu je on
kralj Hildebrand II poklonio neku zemlju. Kralj jednostavno rekao to nije tako, to nije moj potpis. Mm. To su najčešće situacije. Nakon toga dolazi krivotvorenje povijesti zbog častoljublja ili ko zna čega. A najgore je ovo koje se pojavljuje u 20. stoljeću s totalitarnim režimima, kada vi zato da bi dokazali da je taj totalitarni sustav dobar, vi krivotvorite masovno povijest do tog trenutka i krivotvorite i samu sadašnjost kako bi ostavili za pokoljenja koja dolaze, da biste frizirali tu povijest, da ona bude potpuno skrojena prema onom totalitarnom nazoru tog totalitarnog sistema. Da, to su zapravo neki način ovaj nasljednici kineskog cara, jer naime ideja je opet ista. Prava povijest počinje od nas, od trenutka kad smo mi koji gore da jesmo ove došli na vlast. Ovo prije toga je bilo sve, ili je bilo loše, ili je to bila nekakva velika patnja koja je stoljećima trajala, ili je netko nekoga zlopatio, maltretirao i tako dalje. Nepravda. Sad su došli mi s kojima zapravo počinje budućnost, ali da bi budućnost započela kako treba, treba kompletno reinterpretirati povijest i prikazati u osnovi puno gorom i puno patničkijom nego što je ona bila, i naravno treba naći puno krivaca izvan granice svoje zemlje, pa onda to nekako lakše ide, i ovo falsificiranje i zapravo stvaranje, reinterpretiranje, novo falsifikatorsko reinterpretiranje povijesti. To ima zanimljiv jedan moment, ovo što je Tihomir govorio, ima već u Sovjetskom savezu to falsificiranje počelo vrlo rano. Ima jedna slika demonstracije iz 1917. godine u Sankt Petersburgu, zapravo Petrograd. Slika je, demonstranti nose naravno crvene zastave, njih ima dosta, oni prolaze ispred jedne radnje na kojoj piše satovi, zlatni i srebrni. To je brisano i na tom natpisu je napisano dajte nam naša prava. Zašto je netko to mijenjao? Da li su oni mislili da se time dobiva na omasovljenju tog bunta, da je cijeli grad bio za boljševike, ili se nije moglo vidjeti da nekad su postale trgovine koje su prodavale zlatne i srebrne satove, to je drugi par rukava. Ali to je taj princip. Briše se sve. Nulta godina počinje od trenutka kada smo mi došli. Pedantnost kod ljudi treba cijeniti, što god da radili. Inače, čim smo dublje, tim je stvar mutnije, naravno stvar u doba kad informacija bilo malo, kružile su sporo pristup, imala samo mali broj pismenih ljudi. Poslije mučenja vođe bio je naravno lagan, lakši, ili možda zapravo jednako lagan kao danas kad imamo jako puno medija. O svemu tome iz daleke prošlosti Mati Crnogača. Krivotvorenje dokumenata i isprava bilo je poznato i u srednjovjekovnom razdoblju. Najpoznatija takva isprava je Konstantinova darovnica, krivotvorina koja svjedoči o navodnom darovanju kojeg je car Konstantin Veliki u 4. stoljeću učinio papi Silvestru I. Sadržajno se darovnica može podijeliti u dva dijela. U prvom dijelu se govori o preobraćenju cara Konstantina na kršćanstvo, i to nakon što ga je papa Silvestar I. čudesno izliječio od gube, a u drugom dijelu se nalazi tekst aktualne darovnice. Naime, car Konstantin Veliki je smatrao kako grad kojeg je Bog odredio da bude sjedište njegove crkve, da u njemu ne treba biti sjedište političke vlasti, zbog čega je i dao sagraditi novu prijestolnicu carstva koja je po njemu i prozvana Konstantinopol, pri čemu je pri odlasku iz Rima i prelasku u Konstantinopol potvrdio papi primat u crkvi. Konkretno dao mu je prvenstvo nad patrijarsima istočne crkve, nad patrijarsima Antiohije, Aleksandrije, Jeruzalema i Konstantinopola, kao i nad svim biskupima svijeta. Što se tiče ono što je najvažnije, to je onaj dio koji se odnosi na to da je prilikom odlaska u Konstantinopol prepustio papi vlast nad carskom palačom u Rimu. Sam grad Rim, kao i sve gradove i provincije Italije i cijelog zapadnog dijela carstva, iz čega je praktički proizlazio zaključak da je papa imao pravo postavljati sve svjetovne vladare na zapadu. Kada je i gdje darovnica nastala i koja je njezina svrha, ne može se točno utvrditi. Mišljenja povjesničara su podijeljena. Općenito je prihvaćeno da je darovnica nastala u razdoblju između 750. i 850. godine, odnosno u vremenu između pontifikata pape Stjepana II. koji je bio na stolici Svetoga Petra od 752. do 757. godine, i negdje oko 840. godine, razdoblja u kojem je nastao najstariji sačuvani tekst darovnice, za kojeg se pretpostavlja da je nastao u skriptoriju samostana Saint-Denis pokraj Pariza.
Većina povjesničara pritome nastanak darovnice ipak veže uz spomenutog papu Stjepana II. Dovodeći darovnicu u vezu s političkim prilikama iz sredine 8. stoljeća, odnosno sa stvaranjem papinske države 756. godine, pri čemu je spomenuta Konstantinova darovnica, kako oni smatraju, trebala poslužiti kao zakonski temelj papinih zahtjeva u pregovorima sa franačkim kraljem Pipinom Malim. Iz tog razloga ta grupa povjesničara smatra kako i za te Konstantinove darovnice i te krivotvorine stoji papinska kurija, budući da je po njima svrha nastanka te darovnice je bila dokazati prevlast duhovne vlasti nad svjetovnom, odnosno prevlast rimskih papa nad njemačkim carevima. Postoji međutim i drugo mišljenje u vezi toga tko je bio tvorac Konstantinove darovnice, pa tako neki povjesničari smatraju da je Konstantinova darovnica nastala negdje u Franačkom krugu, budući da je glavni cilj, prema mišljenju te druge grupe povjesničara, da je glavni cilj te darovnice bio potvrditi pravo Franačke na translaciju imperiji, odnosno na prijenos carskog naslova sa Bizanskog cara na Franačkog kralja, vezano dakako uz krunidbu Karla Velikog u Rimu 800. godine. U prilog toj teoriji ide i tvrdnja da se Konstantinova darovnica isprava spominje upravo u franačkim izvorima i da je citiraju isključivo franački autori. U autentičnost darovnice nitko nije posumnjao sve do 15. stoljeća, kada je 1440. godine talijanski humanist Lorenzo Valla na temelju jezične analize darovnice ustvrdio kako je ona zasigurno falsifikat koji je nastao u kasnijem razdoblju, budući da jezik iz darovnice ne pripada razdoblju 4. stoljeća. Konstantinova darovnica je svakako najpoznatija srednjovjekovna krivotvorina, ali ni u kojem slučaju nije izdvojeni povijesni fenomen. Od 11. stoljeća počeo se pojavljivati sve veći broj pisanih isprava, pa je samim tim porastao i broj krivotvorina. Razlozi krivotvorina i njihovog nastanka su naravno bili različiti, bilo da je riječ bila o pokušaju prevare da se dokaže pravo na neki posjed ili na neku povlasticu, bilo da je riječ o tome da možda netko nije imao izvornu potvrdu koja bi potvrđivala njegovo stvarno pravo, pa je onda iz tog razloga dao sastaviti krivotvorinu. Hrvatska u tom pogledu naravno nije bila nikakav izuzetak i hrvatski su velikaši kao i dalmatinski gradovi dali sastavljati niz krivotvorenih isprava u kojima su pokušavali dokazati neko svoje pravo. Pa da spomenem samo neke od tih isprava, jedna od poznatijih je svakako isprava koju je kralj Bela III. Navodno dao krčkim knezovima poklanjajući im Modruši vinodol 1193. godine. Isprava je naravno nastala u kasnijem razdoblju. Ili jednu ispravu iz 1412. godine kojom je kralj Žigmund navodno cetinskom knezu Ivanišu Nelipčiću potvrdio pravo da njegova kćer može naslijediti baštinske posjede obitelji, što tada nije bio običaj obzirom da su baštinske posjede mogli naslijediti samo muški članovi roda. Kažu da prvo treba počistiti pred vlastitim pragom, pa sad kad smo se već dotakli hrvatske povijesti, Hrvatska naravno ima u svojoj povijesti puno važnih dokumenata, nekim od njih se temelje čak i povijest srednjeg vijeka. Hrvatska nije izuzetak, cijela Europa je prepuna dokumenata koji su bili krivotvoreni, na koji su nastali iz, kažem, najčešće to koristoljublja, onda dolaze neki drugi motivi. To je bilo užasno puno rašireno, jer rani srednji vijek je vrlo teško vrijeme. Dolaze narodi, Germani, Slaveni, koji nemaju tradiciju pisanja dokumenata. Mislim, to nije stari Rim i Rimsko carstvo. Koji se, dosta toga se temelji na običajnom pravu. Davalo se na riječ. Kasnije, kako se razvija srednji vijek, počinju pisani dokumenti. Koji su naravno najpoznatiji hrvatski falsifikati povijesti? Kod hrvatski postoji nekoliko njih. Recimo, evo, kralj Petar Krešimir IV. Koji se smatra jednim od najvećih hrvatskih kraljeva. On ima, recimo, dva dokumenta za koji Nada Klajić u izvorima za hrvatsku povijest smatra da su krivotvorine. Jedan, to je za posjed Diklo.
gdje ona kaže da je to sigurno krivotvorina, ali tu zapravo se pokazuje koliko krivotvorine mogu biti dobre stvari. Krivotvorina, da bi bila krivotvorina vjerodostojna, mora imati neke veze sa originalnim dokumentima. Ako se napravi nešto posve različito, ako se nažvrlja na listu pergamene nešto, to ne može proći kao krivotvorina. To će svatko odbaciti u startu. Ta je darovnica dobra zato što taj redovnik koji je krivotvorio, najvjerojatnije redovnik, je zapravo unutra stavio ispravnu genealogiju vladara. Ali to mora biti dokument koji liči na pravi dokument. I iz tog dokumenta mi zapravo imamo jedan vrlo vrijedan izvor za hrvatsku povijest koji se tiče vladara koji su vladali Hrvatskom. To je jedan primjer. Taj dokument je isto prošao tri ruke, nemamo original, on je dva puta prepisivan i tako dalje. To su sve problemi srednjeg vijeka. U srednjem vijeku je bilo teško zadržati original dokument. Postoji druga darovnica za otok Maun, koju većina povjesničara smatra vjerodostojnom. Ona je poznata zato što se u njoj kaže da je svemogući Bog proširio naše kraljevstvo i na moru i na kopnu. To je ta glasovita darovnica Petra Krešimira IV. Gdje Nada Klajić smatra da ona također nije vjerodostojna zato što ona prijepisa čini mi se. Dakle, to je druga, treća ruka. I tu se nalaze, kako je svaki prepisivo ubacivao unutar, riječi koje ne mogu biti korištene u onom trenutku kada je ona kao navodno pisana. I tu se sad javlja problem sa tim srednjim vijekom. Da, mi ne živimo u ovo vrijeme kojim smo danas navikli na tu točnost. Dakle, dokument ne mora nužno biti krivotvoren, ali može biti prijepis prijepisa. U tom prijepisu prijepisa netko je ubacio neku riječ koja može poslužiti nekom istraživaču kao zrnca sumnje. Ponekad su čak i najslavniji dokumenti sporni oko Pakta Konventa koje smo u školi učili. Pakta Konventa Trpimirova darovnica, ajmo recimo ostati na njoj. Ona je sporna odmah u startu. Danas se smatra da je to vjerodostojan dokument, ali on ima u startu jedan problem. Mi svi u školi učimo da je 852. godine datiramo tu darovnicu. Međutim, njezine uvodne riječi idu u ime Oca, Sina i Duha Svetoga u vrijeme vladanja pobožnog Franačkog kralja Lotara u Italiji, indikcije 15. 4. ožujka. Sve je to u redu, ali kako mi znamo da je godina 852. Ova indikcija 15. to je način računanja vremena u srednjem vijeku, nam daje to zapravo. Međutim, kralj Lotar više nije, od 844. nadalje nije kralj Italije. Papa, čini mi se, Sergije II. Ludovika II. 844. okrunio za kralja Italije. Sad, šta je tu istina? Mi imamo dva podatka koja se kose odmah u startu. Mi datiramo to 852. ali ima mišljenje da je to možda 840. 844. čak se gura do 839. godine. Što je zapravo, samo pokazuje koliko je to vrijeme koje nije toliko točno. Mi nemamo ono što je Tihomir govorio. Postoji ogroman problem s datacijom, postoji ogroman problem sa točnošću, s time da se... Ali falsificirani dokumenti ponekad su se koristili u vrlo plemenite naravi, primjerice romantičari 19. stoljeća. Dobro, to je priča sa Paktom Konventom. Sad, danas gledište historiografije da Pakta Konventa, zaključeni sporazum, nije pravni dokument, nije vjerodostojan pravni dokument. Priča s njime počinje da je to privitak Trogirskog rukopisa Tome Arhiđakona, 1380. je to nastalo i u historiografiji ušao kroz Lučićevo djelo o kraljevstvu Hrvatskom i unutra se zapravo kaže da je Koloman za hrvatskim plemićima 1102. sklopio neku vrstu sporazuma po kojem oni priznavaju njegovu vlast, ali on njima priznaje stara prava, priznaje odrješenje od poreza i regulira pravo njihove vojne službe. I to je bitan dokument zato što hrvatsko plemstvo i ugarski kralj ravnopravno se dogovaraju o budućoj državi, ugarsko-hrvatskom kraljevstvu, personalnoj uniji vezanoj osobi vladara. E sad, kvaka je sad u tome. To je hrvatsko plemstvo kroz povijest koristilo kao dokaz svojih prava. Dakle, kad god je neko potegnuo nešto što su oni računali da ide protiv njih, oni su izbacili Pakt u konventu. To je funkcioniralo sve do 1844. Kada Ištvan Horvat, mađarski povjesničar, kaže čekajte, to je krivotvorina. Prvo, to je krivotvorina, a druga stvar, Mađari, Koloman i njegova vojska su silom pokorili Hrvatsku. I sad dolazimo u to priču. Od 1844. raspravlja se o položaju Ugarske u Habsburškoj monarhiji. Unutar toga se raspravlja o odnosu Ugarske Mađarske sa Hrvatskom, koja Hrvatsku ne smatra nekim samobitnim dijelom. I svi hrvatski povjesničari smatraju bitnim uključiti se u tu raspravu na taj način što će podržati Pakt u konventu. To jest vjerodostojan ugovor. Jer reći da nije,
i značilo zapravo da se izbije jedan vrlo važan adut iz tog natezanja formalnog, pravnog, državnog i tako dalje. Sad ću malo iz daleke prošlosti skočiti u puno noviju, to je ono područje kojim se uglavnom bavite, a najnovija Hrvatska vojska također je prepuna suprotstavljenih podataka, ogromne brojke, možemo se recimo zadržati na brojkama vezanim uz žrtve Drugog svjetskog rata. To je apsolutno najpoznatiji i najzloglasniji falsifikat u 20. stoljeću. I sada daleko najvećim, doslovce, društveno-političkim posljedicama. Standardno se smatralo u Jugoslaviji, drugoj Titovoj, da je za vrijeme Drugog svjetskog rata na tlu Jugoslavije poginulo 1.700.000 ljudi. E sad, kako je nastala uopće ta brojka? Krajem svibnja 1945. ni dva tjedna nakon završetka Drugog svjetskog rata ode Tito u Ljubljanu i održe tamo zbor. On je volio tada zborovati i okupiti na glavnom gradskom trgu što je moguće više ljudi i održati im ovako jedan vatreni govor. I u tom govoru koji je zbog još nekoliko stvari izuzetno povijesno važan, u tom govoru on je spomenuo brojku od 1.700.000 poginulih na našoj strani. Dakle, prilično jasno da on u tu brojku, recimo, nije uključio poginule Volksdeutschere, Ustaše, Domobrane, Četnike, Belogardejce, Baliste i tako dalje. Ali je spomenuo brojku od 1.700.000. Malo nakon toga za potrebe mirovne konferencije u Parizu, a zbog rasprave o ratnoj odšteti, Kardelju, tadašnji ministru vanjskih poslova Jugoslavije, je trebala brojka koliko je dakle ljudi poginulo. Nikakvu konkretnu brojku on zapravo nije imao u rukama. Popis stanovništva Jugoslavije je bio 31. 41. je trebao biti popis, ali je Hitler jedno 2-3 tjedna prije nego što će popis početi napao Jugoslaviju. Naravno, od popisa ništa. I Kardelj je dao zadatak tadašnjem Saveznom zavodu za statistiku, čiji je ravnatelj bio Slovenac jedan Dolfe Vogelnik, da mu u roku dva tjedna, samo dva tjedna, daju podatke za tu mirovnu konferenciju. Vogelnik je zapravo odbio napraviti taj posao, pa je to prebacio na svog pomoćnika, pa je njegov pomoćnik to nije htio. I oni su našli jednog mladog zaposlenika ovog zavoda tadašnjeg, Vučković se prezivao, koji je bio student druge godine matematike. Ovako, skoro čovjek je pa više honorarno radio u zavodu i on je u roku dva tjedna, koristeći određene matematičke i statističke metode, došao do zaključka da je 1.700.000 demografskih gubitaka, što je bitna razlika. To, dakle, nisu svi mrtvi, neki su iselili, neki su ostali vani za vrijeme rata, pod raznim okolnostima su naravno završili izvan granica, smanjeno je rađanje i tako dalje. Kardelkar je dobio taj papir, uzeo je olovku i približio pridjev demografskih. I ostalo je do kraja, do 90. zapravo kao službena brojka 1.700.000. Ona je čak na jedan pomalo tragikomičan način u jugoslavenskoj literaturi varirana, pa se spominjalo 1.700.000, 1.706.000, 1.684.000, što je zapravo brojčano statistički gledano, to su potpuno zanemarive razlike. Međutim, prije otprilike pola stoljeća, Bogoljub Kočević je prvi izračunao daleko precizniji broj žrtava i stradalih u Jugoslaviji za vrijeme Drugog svjetskog rata, a otprilike 30 godina nakon njega to je učinio i Vladimir Žerjavić i oni su obojica za gotovo 700.000 smanjili tu brojku. Kod Kočevića je riječ o brojci od nešto manje od 1.020.000, kod Žerjavića, koji je nešto precizniji od Kočevića, nešto više od 1.020.000. E sad, koja je recimo jedna od brojnih posljedica toga što je Tito rekao da je to 1.700.000, onda kad Tito nešto kaže o socijalističkoj Jugoslaviji, o tome se baš nije moglo tako puno raspravljati, svakako ne u javnosti. Posljedica je bilo i to što se veoma lako moglo napucavati žrtve vrlo konkretno Jasenovca. I zato to je na kraju završilo na više stotina, 600-700.000. Brojka koja je danas prihvaćena, brojka koja se danas navodi kao najvjerojatnije. Naravno, isto tako, ovo je velika i strašna, ali je daleko manje, navodi se 80.000 do 100.000 ubijenih u logoru Jasenovac. A drugi, recimo, problem koji je Jugoslavija imala zbog te napucane brojke je to što su pregovori sa zapadnom Njemačkom o ratnoj odšteti trajali vjerojatno daleko duže nego što bi trajali da Jugoslavija podastrela realne brojke, jer Njemci su prilično dobro mogli znati koliko je ljudi pobijeno na prostoru Jugoslavije. A Jasenovac je sa 700.000, 1.700.000 kako na 1.500. Pa to je bio drugi pokušaj 90. godina u toj jednoj, nažalost, saborskoj komisiji za utvrđivanje žrtava rata i poraća, koja je otišla naravno u potpuno drugu krajnost, potpuno minimalizirala broj žrtava.
Tako da na kraju ispalo da se tamo gotovo da se nije ni umiralo osim manje više od bolesti, tako rekord se uopće nije ni ubijao, a postao je i krasan društveni život, pa su recimo logoraši mogli slušati malo Floramije. Dobro, u svom slučaju prvo se sve piše, pa se ona sve briše po potrebi i želji, tako to ide na svu sreću, niti jedan totalitarni sustav nije se održao dovoljno dugo, barem ne u modernom dobu, da uspije u naumu vlastitog brojanja povijesti, zapravo od trenutka vlastitog nastanka. Giuliano Marinković. Osnovno načelo totalitarnih sustava zasniva se na ideološkom oblikovanju dnevnog života. Izvor moći je jedna politička stranka koja je apsolutni orijentir svih pravila i običaja unutar države. Takvo razumijevanje svijeta podrazumijeva želju da se nakon prijelaznog razdoblja stvori idealno stanje društva u zamišljenoj budućnosti. Jezgra nacističke i komunističke ideologije promovirala je svjetsku vladavinu besklasnog društva. Pojedinac se utapa u masi i prisiljen je prihvatiti totalitarni režim kao jedinu i apsolutnu istinu. Anomalije koje se ne uklapaju u prihvaćenu ideologiju negiraju se na razne načine. Povijesni zapisi koji nakon nekog vremena postanu nepoželjni jednostavno se zamijene krivotvorinom. Pa to je zapravo jedan od fenomena koji definiraju totalitarne režime. Neki totalitarni pokret kad dođe u fazu da je na vlasti, da ima svoj vlastiti režim, zapravo počinje provoditi transformaciju i prepisivati povijest na način koji odgovara njima. Sovjetski savez je zapravo najbolji primjer za toga jer su oni vjerojatno najdalje u tome otišli. Oni su specifični upravo po tom primjeru micanja pojedinih osoba, značajnih povijesnih osoba sa fotografija. I to možete zamisliti kako je to teško bilo napraviti u ono vrijeme kad nije bilo Photoshopa, kad je kao danas, kad se to mnogo lakše radi. Oni su vrlo, vrlo mnogo truda uložili u to da friziraju slike i da one osobe koje su odjednom preko noći postale nepoćudne i nepoželjne u javnosti maknu. Tu je recimo dobar primjer Ježov koji je bio u jednom trenutku komesar unutarnjih poslova, dakle danas bi rekli ministar unutarnjih poslova, i sudjelovao je u ovim najtežoj fazi progona 30. godina staljinističkih. Međutim, na kraju je on sam ispao iz igre i bio je maknut iz jedne, s jedne fotografije na kojoj je bio uz Staljina. Slična je stvar s Trotskim, s time da su Trotskoga iz mnogo više fotografija morali micati, budući da je on bio u samom vrhu i sa samim Leninom mnogo puta snimljen. I to možete vidjeti na fotografijama koliko je tu truda uloženo da se makne doista svaki trag tih osoba i doista je teško, ako ne znate da tu netko još mora biti na toj fotografiji, uočiti da nešto nedostaje. Totalitarni sustavi često manipuliraju i s brojem žrtava. U tom slučaju poginuli postaju sredstvo politike. Režim nastoji predstaviti svoju ideologiju kao vrijednost za koju umiru nedužni i miroljubivi građani. Protivnici provode barbarske metode kako bi uništili uzvišene vrijednosti blagostanja i harmonije. Što je broj poginulih veći, ideologija umjetno povećava svoj kredibilitet. Kod savezničkog bombardiranja njemačkog grada Dresdena u Drugom svjetskom ratu, krivotvorina je bila toliko uspješna da su je kasnije prepisivali razni povjesničari. To je jedan dobar primjer gdje se pokazuje da zapravo nije nužno da totalitarni režim do kraja provede stvar. Oni su samo počeli cijelu akciju, budući da je to bilo u veljači 45. nekoliko mjeseci prije sloma. Stvar je zapravo jednostavna. Ministarstvo propagande koje je vodio Goebbels u Njemačkoj je na izvještaj o procjeni broja žrtava dodala jednostavno nule. Tako da je od procijenjenog broja od mogućih 25.000 žrtava stvar narasla na 250.000. Naravno, nije ni 25.000 konačna brojka, to je isto nekakav minimalna procjena. Međutim, mnogo je bilo povjesničara koji su kasnije, i to ozbiljnih povjesničara, koji su povjerovali u te brojke. Tako dugo dok nije daljnjim istraživanjem nađeno da je zapravo podatak friziran, da nije točan. I to je dokaz da zapravo nije nužno da totalitarni režim cijelu akciju do kraja sprovede, nego oni mogu samo i pokrenuti lavinu, da tako kažem, zakotrljati tu grudu. Tu je također Sovjetski savez dosta ovoga primjera za to ponudio. Najbolji, možemo reći, je zločin u Katinu nad poljskim vojnicima i dijelu civila. To se dogodilo 1940. godine. Međutim, u kasnijem toku Drugog svjetskog rata su Nijemci okupirali taj teritorij i našli grobnice u kojoj su bili mrtvi
Poljaci zakopani. Oni su to otkrili i dali u javnost 1943. godine. Naravno, Sovjetski savez je sve negirao. Nakon što su Njemci se povukli s tog područja, nakon što je Sovjetski savez još jednom došao na taj teren, oni su poduzeli dosta jednu opširnu akciju zataškavanja i optuživanja Njemaca. Iako protivnici po ideologiji, različiti totalitarni sustavi često mogu biti topla braća po političkoj metodologiji. Ako se neki represivni patent pokaže uspješnim, isti će se vrlo rado posuditi bez obzira na izvor. Jedan od takvih dokumenata zove se Protokol sionskih mudraca. Taj izmišljeni dokument opisuje tajne sastanke u Švicarskoj gdje su Židovi iznijeli planove za vladavinu nad cijelim svijetom. To je vjerojatno najpoznatiji primjer nacionalsocijalističkih falsifikata, falsificiranja povijesti. Oni su u vrijeme kad su došli na vlast 30. godina već dobro znali da je to falsifikat. Već početkom 20. je ustanovljeno da je to zapravo jedan dokument koji su ruske carističke tajne službe još prije Prvog svjetskog rata konstruirale da bi preko njega opravdali svoje pogrome nad Židovima. I dakle, unatoč tom saznanju da je riječ o falsifikatu, nacistički režim se poslužio tom krivotvorinom kako bi opravdao neke svoje stavove, svoje antisemitske mjere. I što i sami znate da i danas ima odjeka. Mnogi ljudi još i danas ne znaju da to zapravo da je krivotvorina. To je kombinacija raznih knjiga, jednog eseja koji se zapravo obrušava na Napoleona i tako čitav niz drugih dokumenata koji zapravo nemaju veze sa Židovima uopće. U novom geopolitičkom ustroju svijeta, tehnološka infrastruktura i dalje pruža moćne potencijale za stvaranje ideoloških krivotvorina. Skeptično povećalo uvijek je dobro došlo za onu istinu koja se nastoji predstaviti kao apsolutna i jedina. Danas je stvar više partikularna, znate. Ne nađete nikakva oružja za masovno uništenje, pa morate nekako to onda preko toga prijeći. Ali to je jedna stvar, to nije sad na razini cjelokupne politike. Jednostavno, demokratsko društvo ima mnogo mogućnosti da se falsifikate razotkrije, da se ustanovi doista prava istina iza svega toga, ali mislim da nikad ne treba prestati biti oprezan. Uvijek će se to događati, uvijek će biti pokušaja da se takve krivotvorine provuku nekako u ovu prihvaćenu povijest. Eto, bilo je dosta riječi o falsifikatima u Sovjetskom savezu. Ako se ne varam, jedna zanimljiva priča vezana uz onu slavnu fotografiju zastave na Reichstagu. Da, to je ona iz 45. kada ona glasovita fotografija gdje vodnik Crvena armija zabija zastavu Sovjetskog saveza na zgradu zapravo već gotovo potpuno razrušenog Reichstaga. Ta fotografija zapravo nikad nije objavljena kakva je nastala. Ona je uvijek objavljena od prvog objavljivanja pa nadalje retuširana. Naime, taj vodnik je na lijevoj ruci imao 2 sata, što znači da je krao. A to se dakle nikako nije smjelo pustiti u javnost da vojnici Crvene armije kradu. Ima i zapravo falsifikate koje je poprično lako demontirati, makar su toliko u svijesti ljudi da skoro se čak i na montiranim snimkama prikazuju. Slavan primjer, recimo primjer Jesse Owensa kojeg navodno Hitler nije htio primiti. Da. Kako je to ušlo u povijest? A kako je to je vjerojatno ušlo u povijest neposredno nakon Drugog svjetskog rata. Hitler je naravno bio sam po sebi jedno grozno zlo, pa eto da se nađe još nešto ružno i loše što je on napravio. Riječ je o olimpijskim igrama u Berlinu 36. i Jesse Owensu, onoj glasovitoj i potpuno netočnoj priči da se Hitler odbio rukovati sa Jessem Owensom zato što je Jesse Owens crnac, a Hitler je rasist. Stvari stoje zapravo bitno drugačije. Prvoga dana atletskih natjecanja na olimpijskim igrama u Berlinu jedna Njemica osvojila je zlatnu medalju. I to je bila prva zlatna medalja za njemačku atletiku uopće u povijesti modernih olimpijskih igara, dakle od Atene 1896. Hitler je bio na stadionu u svojoj kancelarskoj loži i jako se razveselio zbog tog njemačkog sportskog uspjeha i on je tu njemačku sportašicu primio u svojoj loži na stadionu. Predsjednik Međunarodnog olimpijskog odbora, tadašnji belgijski plemić Baye de la Tour, mu je rekao da je prekršio olimpijski protokol jer on u svojoj loži ne smije primati olimpijske pobjednike i nosioce medalja, odnosno ako primi jednog mora ih primati sve. Hitler je protokol prekršio po svojoj prilici iz neznanja. Naprosto ga nije znao i nakon toga on više nikoga nije primao u toj loži i više se ni sa kim nije rukovao. Sam Jesse Owens je bio
Najveća zvijezda olimpijskih igara u Berlinu 36. On je u njemačkom onodobnom tisku, recimo izdavane su i posebne novine, dnevne novine zbog olimpijskih igara posvećene u potpunosti olimpijskim igrama. On je od početka tretiran kao najveća zvijezda, on je godinu dana ranije, 35. u jednom danu postavio 4 svjetska rekorda. Novine su pune njegovih fotografija, čak i šarmantnih karikatura. A da jedna laž koja se ponovi 1000 puta postaje istina, zapravo potvrdio i sam Jesse Owens, koji je 76. o 40. obljetnici olimpijskih igara u Berlinu došao u Berlin, ponovo došao na stadion na kojem se proslavio i sam javno kazao da uopće nije točno da se Hitler odbio rukovati s njim, nikakvo rukovanje nije bilo planirano. Eto, kako, način na koji ljudi pamte povijesne događaje često je vezan uz sindrom lažnog sjećanja. Eto, baš prije 2-3 godine tu sam trebao u Hrvatskoj televiziji pričao s čovjekom koji se sjećao snimke u koji Hruščev lupa cipelom po stolu, makar sam mu ja tvrdio da koliko sam čuo tak se to zapravo nije ni dogodilo. Možemo zapravo emisiju završiti tim kuriozitetom kojeg se zaista mnogi sjećaju, a koji se uopće nikad nije dogodio. I što je u stvari bilo? Snimka sigurno ne postoji. Dakle, o čemu zapravo pričamo? Zasjedanje opće skupštine 1960. godina, filipinski predstavnik optužuje Sovjetski savez da je on zapravo neokolonijalistička sila jer je on progutao zemlje istočne Europe i ugušio svaku slobodu u njima. Hruščov je izvan sebe. On je bijesan i viče, dere se, lupa šakom po stolu. I Washington Post i New York Times objavljuju sljedećeg dana i lupa cipalo. Međutim, jedan od novinara New York Timesa, James Fenton, kaže nije lupao cipalo. On je skinuo sa noge, stavio na stol, nešto s njom prtljao, ali nije nikad udario njom o stol. Žena iz Ujedinjenih naroda, koja je opsluživala taj dio, kaže da se Hruščov nikako nije mogao sagnuti po tu cipelu, je bio predebeo. I nikako je nije mogao skinuti da bi to bilo tako, nego je njemu prije tog zasjedanja, prije nego što su oni ušli u taj red gdje je sjedila delegacija, jedan od nasrtljivih novinara stao na mokasinu, jer Hruščov nije volio cipele sa vezicama, i da je ta mokasina njemu spala sa noge, ovaj u jednoj čarapi došao i sjeo na mjesto, a ona mu je uljudno u ubrusu donijela tu cipelu. E onda je on, kad je vidio tu cipelu na stolu, u bijesu kad više šake nisu pomagale, navodno uzeo i lupao tom cipelu. Ne zna se koja je prava verzija. William Taubman, pisac zadnje Hruščovljeve biografije, kaže da vjerojatno moguće da jest. Ako je cipala bila na stolu, Hruščov bi ju zgrabio i udarao. Ali snimka ne postoji i nema konačnog pravorijeka. Zanimljiva fora da mnogi kažu da su vidjeli ministra vanjskih poslova Gromika kako radi to isto. Doduše, on je bio toliko uštogljena osoba da su rekli da je u tom trenutku više su ljudi gledali u njegovo lice dok je on prvo lupao šakom po stolu kako bi svog šefa podržao, jer je lice ličilo na osobu koju će sad baciti u bazen pun ledene vode. Jednostavno, ali nikad ne postoji snimka da li je Hruščov lupao ili ne. To da već nije dovoljno čudno što su uopće cipile nalaze na stolovima u Ujedinjenim narodima. To je Nikita Sergejević. Ali su već onda mnogi konstatirali da lupao, ne lupao, u svakom slučaju nije mogao sam ponovo navući tu mokasinu zbog određene voluminoznosti. Dobro, u svakom slučaju, materijala za falsifikate povijesti i sve obmane i zablude koje su vam donijeli stoljeće iza koja su iza nas je priča koja zapravo nema nikakav kraj. Ova emisija konkretno danas, evo sad, odlazi u povijest kao istina, kao zapravo, ja sam naravno ne falsifikat. Ne? U svakom slučaju, hvala Tihomiru i Dariju, kao i svim falsifikatorima povijesti koje nam život čine, pa bar uzbudljivim, ako već neistinitim. Do sljedeće prilike, laku noć.